Nemirna i nesana noć u našem taboru ponovo nakon loše igre protiv bosansko-hercegovačke reprezentacije. Izgubili smo 92-80 u važnoj utakmici evropske smotre. Do odmora je bilo +7 za BiH, naši su pokušavali nešto preokrenuti u drugom dijelu, međutim Bosna i Hercegovina je došla do 15 razlike i završila visokom pobjedom. Mirza Teletović 26 koševa, Domerkan 23 kod naših, 23 bokotka za Antu Tomića, 16 za Bogdanovića, ali uz 5 promašenih šuteva za tricu. U ovoj situaciji Bosna i Hrvatska imaju po 2 pobjede i naš posljednji ogled, a to je utakmica poslijepodne u 17 sati protiv Grčke, razriješit će našu sudbinu na ovom evropskom prvenstvu. Premekano smo je otvorili, teško smo živjeli praktički sa Teletovićim rješenjima u napadu, ali kad se priključio Domerkan, onda smo praktički jednostavno više nismo imali odgovor na to. Večera se vidjelo koliko u biti je Tomas u rotaciji nama nedostajao, jer nismo mogli odgovoriti. Ta dva raspoložena igrača jednostavno su bila u ovom trenutku za nas previše. Uvjet za igranje u reprezentaciji je borbenost, a bez borbenosti mi nemamo što tražiti protiv nikakve ekipe. To nam se dogodilo drugi puta već na ovom prvenstvu i drugi put smo kažnjeni.